Ćao ljudi, mi se i dalje nalazimo u mojoj kući, na današnjem prozoru gledamo ljude kako kajtuju. Da. I da znate, da, ovdje se reka Neretva uliva u more. Pa da znate, ja na svakom mom putovanju pijem najbolju kafu s mlekom u fabrici kafe. Ćao, pratite na mom YouTube kanalu.